snima. Snima. Nažerak ispod vrata. Je. Malo desno, mrzi desno. To je to. Sad slikaj ovdje mog kosnice. Sad slikaj to krupni plan, sad ispada. Ja se snimam. Evo sve to vraćam. Manji dio roja je vratio se na istu granu pa sam pristupio ponovno skidanju. Ma sam će i trenut ispit. Svijeće grane. Kako ulazi? Kako unutra ulaze isto vojnici? Thank you.